plaćaš €62 po litri benzina, ali znaš koliko kome ide od te cijene? Počinjemo od nabavne cijene goriva. To je onaj dio na koji utječu promjene cijene nafte, geopolitika, ratovi i sl. Ali pazi, u tvojoj cijeni litre goriva to iznosi samo 76 centi ili 47%. Iduće su državne trošarine. One u litri benzina iznose oko 24% ili ti 39 centi. Manji dio ovog iznosa ide za ceste, autoceste, željeznicu, a veći dio ide u opći državni proračun. Sljedeća je marža trgovca koja iznosi 9% ili ti svega 14 centi. Uzmi u obzir da ovo nije sve zarada benzinske, nego i njihov prihod od goriva. Znači, s toga se plaćaju svi troškovi poslovanja. Došli smo do eura i 29 centi. Na to još ide PDV od 25%, znači 32 centa ili petina ukupne konačne cijene litre goriva. I kad to sve zbrojimo, dolazimo do €62. Za eurodizel je izračun nešto drugačiji, ali omjeri su slični. Znači, cijene koje plaćaš za gorivo na benzin državi kroz trošarine i PDV ide oko 44%, a kod eurodizela oko 37%. Svoj tank od 50 litara benzina ćeš platiti 81 euro. Znači, državi od toga ide 35,5, a benzinskoj svega nešto više od 7 eura. Ovo je sve prema cijeni goriva od 28. srpnja do 10. kolovoza, ali omjeri su slični inače. Sad kad znaš koliko ko dobije tvoje litre goriva, klikni like i prati me.